Tokom sazrijevanja i čistih berbi povrća preporučuje se smanjiti količinu kiseonika i koristiti prirodna gnojiva s visokim udjelom fosfora i kalija. Najbolje je primijeniti ova gnojiva tokom avgusta kako bi se potaknuo dugotrajniji, plodonosniji period povrća. Nakon cvatnje i tokom cijelog ljeta povrću treba dodavati gnojivo koje ojačava plodove, sprečava kašnjenje u sazrijevanju te štiti od vršne truleži plodova. Takvo gnojivo jača imunitet biljaka, čini ih otpornijima na vrućinu te nakon primjene omogućuje berbu plodova koji su sigurni za konzumaciju. Priprema ove prihrane je jako jednostavna. U 2 litre vode dodajte samo 1 decilitar svježeg neobrađenog kravljeg mlijeka. Mlijeko sadrži važne hranjive tvari poput kalcija, proteina i vitamina koji pomažu u jačanju korijenskog sistema i potiču rast biljaka. Također, mlijeko može djelovati kao prirodni fungicid i antiseptik pomažući u sprječavanju bolesti i održavanju zdravlja biljaka. Sve dobro promiješajte i zalijevajte biljke rano ujutro ili kasno navečer. Također, biljke možete i prskati kako bi ih dodatno zaštitili. Dragi prijatelji, kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam na tome. Lajkujte ovaj video i ostavite nam srce u komentaru. Pozdrav!